Smijem vrlo kratko. Je li vi znate točno što želite i do godine i preko godine i vi i vaša djeca i tako dalje? Mi to u ovoj zemlji ne znam. Pitajte koga hoće, evo ovi su ljudi ovdje kompetentni, pitajte građane, znaju li kud Hrvatska ide? Osim načelno da idemo u Europsku uniju. Pa kad ne znaš kud ideš, kako onda možeš donijeti odluku da se rješavaš najznačajnije kralježnice Hrvatske? Pa mi ne bi dobili rat bez Podravke. Podravka je jedna od stožernih kompanija bila obrane Evo zemlje. Evo sam dobio malo pritvjeru, vjerojatno bi ga dobili, ali jasna je poruka koju hoće reći. Razumiješ me, ne samo nje, ali ona je bila u tom agrarnom sektoru jedna od najsveobuhvatnijih integralnih sustava.